Cijelu godinu ste s ljubavlju njegovali svoj lješnjak. Gledali ste kako se pupoljci bude u rano proljeće, kako krošnja dobija svježinu i zelenilo, a onda u ljeto ponosno posmatrali mnoštvo plodova. I dok ih skupljate sada u jesen, osjećate sreću jer ste očekivali bogatu berbu. Ali čim razbijete prvu ljusku, iznenađenje. Umjesto pune zdrave jezgre, unutra vas dočeka samo praznina. Plod je šupalj. Zašto se to događa? Ovo pitanje muči mnoge vrtlare i voćare. Šuplji plodovi nisu samo razočarenje, nego i znak da nešto u vašem voćnjaku nije u ravnoteži. Hajde da zajedno otkrijemo razloge i pronađemo rješenja kako bi svaka sljedeća berba bila obilnija i zdravija. Tajna zdravih plodova, naravno, kao prvo je oprašivanje. Lješnjak je naime posebna biljka jer se oprašuje pomoću vjetra. Muški cvjetovi, to jest one rese, otpuštaju pelud, dok sitni ženski pupoljci strpljivo čekaju svoj trenutak. Ali šta ako vjetar ne donese dovoljno peluda? Šta ako cvjetanje muških i ženskih cvjetova nije usklađeno? Upravo tada nastaju prazni plodovi. Plod se formira, ali jezgra izostane jer nije došlo do oplodnje. Priroda zna biti hirovita. Jedna blaga zima ili iznenadni mraz u proljeće mogu poremetiti taj delikatni ples oprašivanja. Zato je dobro imati više sorti lješnjaka koje cvjetaju u različito vrijeme. Na taj način povećati ćete šanse da će ženski cvjetovi primiti dovoljno peluda i da će svaki plod imati punu jezgru. Drugi mogući razlog ove pojave je neprijatelj skriven u zemlji, a to je suša. Lješnjak najviše vode traži od maja do jula, baš kada jezgra u plodu raste i puni se hranjivima. Ako tada kiša izostane, a zemlja ostane suha, jezgra jednostavno prestane rasti i plod ostaje šupalj. Lako je pomisliti da se biljka ipak nekako snašla, jer plodovi i dalje vise na granama, ali bez dovoljno vlage nema razvoja. Ako ste ikada razbili lješnjak i vidjeli tanku, smežuranu jezgru ili potpuno praznu ljusku, velike su šanse da je suša ipak bila uzrok ove pojave. U ovom slučaju rješenje je jednostavno: redovno zalijevanje u kritičnim mjesecima. Malčiranje tla sa slamom, sjenom ili lišćem dodatno zadržava vlagu i čini tlo bogatijim. Treći i onaj nevidljivi problem je nedostatak hranjiva. Biljke, baš kao i ljudi, trebaju pravilnu ishranu. Lješnjak posebno voli bor, kalcij i dušik. Nedostatak bora često uzrokuje deformirane plodove i prazne ljuske, jer jezgra ne može pravilno sazrijeti. Kalcij pomaže u izgradnji jakih ljuski, ali i ravnoteži hranjiva u biljci, dok je dušik neophodan za zdrav rast. Ako vaš lješnjak raste na siromašnom tlu ili ga godinama niste prihranjivali, vrijeme je za promjene. Prirodna gnojiva poput komposta, stajnjaka ili drvenog pepela čine čuda kod lješnjaka. Pepeo od drveta obogaćuje tlo kalijem i kalcijem, dok koprivina juha ili pripravci od gaveza daju dodatnu snagu. I ne zaboravite, mali dodatak bora u proljeće može spriječiti mnoge probleme. U narednom periodu naravno dati ćemo savjete kako se prihranjuju voćke, pa ne propustite i te važne videe. Mnogi su faktori koji utječu na količinu hranjiva koju moramo dodati u tlo, pa moramo biti vrlo pažljivi. Četvrti uzrok pojave šupljih plodova lješnjaka mogu biti štetnici i bolesti. Ponekad šuplji plodovi nisu rezultat nedostatka vlage ili hranjiva, nego skrivenih neprijatelja. Najpoznatiji među njima je ljeskov surlaš, mali kornjaš koji polaže jaja u mlade plodove.
Njegove ličinke iznutra pojedu jezgru, a plod kasnije otpada ili ostaje šupalj. Još jedan neprijatelj je ljeskova grinja, koja napada pupoljke i slabi čitavo stablo. Osim njih, različite gljivične bolesti mogu dodatno oslabiti biljku i smanjiti kvalitet plodova. Zaštita ne mora uvijek značiti hemiju. Prirodni pripravci poput čaja od preslice ili nevena jačaju biljku, dok mirisni biljni ekstrakti odbijaju štetnike. Redovno skupljanje i spaljivanje oštećenih plodova sprečava širenje problema. Vrlo važan korak u održavanju stabla lješnjaka je i orezivanje. Moramo održavati stablo na način da ono bude lijepo oblikovano kako bi smanjili zbijenost grana. Samim tim povećali prozračnost i izbjegli pojavu oboljenja. Važno je redovno uklanjati mlade izdanke kraj tla kako bi strujanje i cirkulacija zraka bili uvijek prisutni. Krošnja i lišće će na taj način lakše da se suše nakon kiše i neće se stvoriti pogodni uslovi za razvoj gljivičnih oboljenja. Možda će ovo sada zvučati čudno, ali ponekad šuplji plodovi nastaju zbog obilnog uroda. Kada je grana prepuna plodova, biljka nema dovoljno snage i hranjiva za sve. Rezultat su mali, prazni lješnjaci. I ovdje rezidba i prorjeđivanje izbojaka pomažu biljci da se fokusira na manju količinu, ali kvalitetnijih plodova. To je jedan od onih poslova koji na prvi pogled izgleda kao da smanjuje urod, ali dugoročno donose zdravlje i bogatstvo stablu. Vrlo je važno znati prepoznati problem na vrijeme. Ponekad nam priroda daje suptilne znakove. Ako primijetite da plodovi prerano otpadaju ili su neobično lagani, to je poziv na akciju. Provjerite stanje tla, vlage i hranjiva. Pogledajte ima li znakova napada štetnika na pupoljcima i listovima. Svaka sezona donosi nam novu lekciju, a promatranje i bilježenje promjena pomoći će vam da pronađete uzrok problema. U svemu ovome najbolje nam mogu pomoći neka prirodna rješenja i briga o voćnjaku. Lješnjak voli mirnoću i ustaljenost. Malčiranje oko stabla ne samo da zadržava vlagu, nego i sprečava rast korova, održava tlo rahlim i bogatim. Dodavanje komposta i stajnjaka svake godine daje biljci dovoljno hranjiva. Protiv štetnika možete saditi biljke koje ih odbijaju, poput lavande, nevena ili kadifice. Ove biljke ne samo da uljepšavaju voćnjak, nego i čuvaju vaše drveće. U rano proljeće možete prskati čajem od preslice ili koprive, što jača biljku i smanjuje rizik od bolesti. Zaštita stabala u voćnjaku je tema koju vrlo ozbiljno shvaćamo i njoj uvijek posvetimo nekoliko videa na našem kanalu. Kada bude vrijeme za prvi tretman, sve ćemo detaljno objasniti. Na vama je samo da pratite upute. Šuplji plodovi lješnjaka nisu neizbježna sudbina. Oni su znak da je biljka bila pod stresom, možda od lošeg oprašivanja, od suše, nedostatka hranjiva ili pak napada štetnika. Kada prepoznamo uzrok i na vrijeme reagiramo, priroda nas nagradi. Ovdje možemo spomenuti i to da prilikom kupljenja plodova kupite samo one plodove koji su samostalni, koji su ispali iz ove čahure. To su zdravi plodovi sa jezgrom. Svi ovi drugi plodovi koji su i dalje u svojoj opni, koji su u skupinama, a spali su na tlo, znak su da nešto nije u redu i ti plodovi će biti prazni. Prilikom prikupljanja njih kupite odvojeno jer ih svakako treba ukloniti iz nasada kako se eventualni štetnici ili oboljenja ne bi širili dalje. A i oni su jako privlačni za neželjene goste poput glodavaca. Njega lješnjaka je priča o strpljenju i ljubavi. Svaka sezona donosi nove izazove, ali i priliku za učenje. Ako vaš voćnjak dobije pažnju i njegu koju zaslužuje, sljedeća berba neće razočarati. I dok budete razbijali lješnjake sa punim zdravim jezgrama,
Sjetiti ćete se da su svaka kap vode, svaka grančica malča i svaki prirodni pripravak imali svoju ulogu u tome. Ostanite s nama, budite u korak sa radovima u voćnjaku i vrtu. Nemojte dozvoliti da vaš trud bude uzalud, nego posvetite pažnju biljkama u onom ključnom trenutku kako bi biljke bile zdrave, jake i plodonosne, a vi sretni i ponosni na svoj rad i uspjeh.